današnje vrijeme klijenti su najosjetljiviji kada je u pitanju brza i efikasna usluga. Volio bi da barem u novoj poslovnici neće biti gužve jer je tada narušena diskrecija. Obično drugi ljudi u redu mogu čuti ono što razgovarate sa djelatnikom banke. Ponekad se događa da klijenti negoduju jer svoje poslove moraju završiti kod dva različita bankara. Najviše me iritira kada jedan posao u banci završi kod jednog službenika, a onda mi kaže da za dodatni zahtjev moram preći kod drugog kolega. Tako samo gubim vrijeme. Kao dinamična i moderna banka koja slijedi zahtjeve tržišta i razmišlja o potrebama svojih klijenata, kontinuirano radimo na unapređenju kvalitete i usluga koju pružamo. Ono što očekujem na ovoj poslovnici je da što brže sve završim na jednom mjestu. Klijentima najviše smeta kad su u situaciji da dugo čekaju u redu. Uvjeren sam da će naši klijenti, jednako kao i naši zaposlenici, prepoznati brojne benefite novog uslužnog modela i da će biti zadovoljni ugodnim ambijentom i atmosferom u novom prostoru. Novi uslužni model nam pruža priliku za osobni razvoj kroz usvajanje novih znanja i prodajnih vještina. Očekujem da će promjene znatno utjecati na smanjenje vremena čekanja, a boravak klijenata u poslovnici učiniti ugodnijim. Raduje me preseljenje poslovnice na novu lokaciju. Prostor će biti moderno uređen i prilagođen novom uslužnom modelu. Klijent sada na jednom mjestu može, pored prodajnih, obaviti i blagajničke poslove. Ovakve promjene izgleda poslovnice i načina rada zasigurno će povećati zadovoljstvo naših klijenata. Vjerujem da će naši klijenti u novoj poslovnici jako cijeniti mogućnost da na jednom mjestu završe sve što im je potrebno. U poslovnici su kreirane posebne zone koje imaju za cilj boravak klijentima u poslovnici učiniti što ugodnijim i organiziranijim. U poslovnici koje se nalazimo primjenjuje se novi uslužni model, a ovo je ujedno prva poslovnica u našoj mreži gdje je urađen potpuno novi dizajn interijera. U novouređenoj poslovnici se osjećamo vrlo prijatno. Počinjemo s novim načinom poslovanja i nadam se da će naši klijenti biti dosta zadovoljniji. Prvi put sam imala priliku da uplatim novac i obavim razgovor za kreditnu karticu, sve kod jedne službenice. Prezadovoljna sam, nema šetanja od jednog do drugog službenika, niti čekanja. Vidim da imate još postavljen sistem za redove, što je super stvar. Ovako svako zna kada je kod koga je u redu. Se sviđa kako je uređena nova poslovnica. Osjećam se prijatno. Sve je nekako podređeno klijentu i ambijent i usluga.